Nakon dvije pandemijske godine, Rovinj je lani ostvario svoju rekordnu turističku brojku. 4 milijuna i gotovo 253 tisuća noćenja. Također, prošle godine u gradu otvoren posjetiteljski centar spomenika prirode Kamenolom Fantazija ili ti Cava di Monfiorenzo na talijanskom. Usvojen je novi plan razvoja Rovinja kao turističke destinacije za razdoblje do 2030. godine. Broj malih iznajmljivača premašio je brojku od 2000, dok ih je 2012. bilo 1125. Paralelno s tim, u tih 10 godina broj kreveta kod malih iznajmljivača porastao je sa 2109 kreveta na 11104, što znači da se sada na male iznajmljivače odnosi 28% ukupnih turističkih kapaciteta u Rovinju. I na kraju 2022. Rovinj je na danima hrvatskog turizma još jednom proglašen za najuspješniju destinaciju za odmorišni turizam i turističkim prvakom Hrvatske. Ono što je bitno naglasiti je da smo 1985. godine postali prvi šampioni turizma tadašnje Jugoslavije. A tada smo i ostvarili preko 3 milijuna noćenja. Taj rekord je srušen tek 2015. godine. A naravno da je i početkom 80. godina veliki i značajan bio investicijski ciklus ulaganja u razvoj turističkih objekata u našoj destinaciji. Također, nakon 85. godine postali smo i prvi turistički šampioni turizma 94. godine, znači u samostalnoj i nezavisnoj Hrvatskoj, znači prvi šampioni turizma, što je isto jedan značajan podatak. I nakon toga smo bili šampionom turizma proglašeni 2008., 2014., 2019. i evo prošle godine 2022. godine. Govorim, to je sveukupni, znači bili smo pobjednici, sveukupni pobjednici u kategorijama i proglašeni smo turističkim prvakom, ali praktički svake godine je Rovinj dobitnik nekih od nagrada koje se vezuju za turističku djelatnost. Rovinj je prošle godine ostvario rekordan broj noćenja, ne znam točno brojku, ali sigurno je preko 4 milijuna. Mi smo sad pred novom turističkom sezonom. Kakva su očekivanja za ovu 2023. godinu? Da, mi smo prošle godine ostvarili oko 4 milijuna i 250 tisuća noćenja. Ove godine će se najvjerojatnije ostvariti još veći broj iz razloga što se dobro pune i periodi pred i po sezone. Znači u sezoni je nemoguće povećati taj broj dolazaka i broja noćenja, ali u pred i po sezoni je to svakako moguće i to će se sigurno desiti. A to govorim iz razloga što evo već sad ovih prvih praktički 4 mjeseci smo prebacili prošlogodišnji broj noćenja u ovom periodu, znači od početka godine za 10%. Tako da evo očekujemo da će to biti preko 4 milijuna i 300 tisuća noćenja ove godine. Rovinju dakle predstoji jedna izuzetno izazovna sezona, ne samo zbog velikog broja gostiju, već i sa aspekta održivosti i sigurnosti u destinaciji. Stoga su u gradu za ovu sezonu predvidjeli dodatna sredstva, prije svega za tamošnje vatrogasce, za smještaj policijskih službenika te za rovinjsku hitnu pomoć. U Grand Hotelu Brioni održan je internacionalni gastrošov elitnih čifova ovjenčanih Michelinovim zvjezdicama. Talijanski, slovenski i hrvatski kuhari su tijekom jutra pokazali svoje jedriličarske vještine na spektakularnim maxi on jedrilicama, a nakon mora preselili su se u kuhinju Grand Hotela Brioni. Prošlogodišnji pobjednik ovog natjecanja, poznati kuhar David Skoko, pripremio im je namirnice od kojih su morali složiti jela koja su prezentirali žiriju. Naravno, ja sam izabrao one ribe gdje će se oni ribe i plodove mora i rakove sve gdje će se morat malo snalaziti, nešto što nije komercijala. Tako da evo, to je onako baš i zabavno. Meni osobno je drugi slijed od ovog mladog koga bio najzanimljiviji do sada, a ostao sam iznenađen i sa hladnim špagetima u zadnjem slijedu koje smo kušali, znači treći slijed. Ja mislim da hladne špagete može servirati samo jedan stari, dobar kuhar Talijan. Jer da ja serviram hladne špagete,
ne bi to prošlo dobro. Vrhunski kuhar mora biti posvećen poslu, dosljedan, skroman i dati sve od sebe u svakom trenutku, istaknuo je tako Skoko. Radi načina na koji su me ugostili, ovdje se osjećam kao doma. Prvi put sam ovdje, ali zasigurno ne i posljednji. Nemam nikakva očekivanja večeras. Zapravo sam sretan jer sam upoznao velik broj ljudi i to me jako veseli. Stručni žiri kojeg je predvodio upravo Skoko morao je ocijeniti jela 6 vrhunskih kuhara. Pored žirija jela su kušali i ostali prisutni gosti. Ovakvi eventi spajaju ljubav prema moru i ljubav prema gastronomiji. Prvi event održan je prije 3 godine u sklopu otvaranja ovog luksuznog hotela. Mi pridajemo veliku važnost gastronomiji unutar naših struktura, jer kao što i vi dobro znate, prekrasnih hotela ima jako puno, ali onda one neke male stvari čine razliku. A to je ono na čemu mi radimo i pokušavamo naći ono što je trendovski trenutno na tržište najvažnije i vjerujte mi, to nudimo u Puli. Najviše bodova je na kraju skupio Talijan Lorenzo Cogo, koji je proglašen pobjednikom Maxi On Cooking izazova. Is Christ bio ovo samo dio ugođaja sa subotnje koncerta duhovne glazbe u Pulskoj areni uz nastup australske skupine Hillsong United, jedne od svjetskih kršćanskih grupa koja je u prepunom pulskom amfiteatru nastupila u okviru svoje europske turneje. Ovo je bio dugo očekivani nastup u kojem su ljubitelji ovog glazbenog žanra imali priliku uživati u svevremenskim skladbama, od kojih neke samo u hrvatskim verzijama bilježe više od 8 milijuna pregleda. Hillsong United je glazbena skupina čije su skladbe na videokanalima pregledane više od 2 milijarde puta, a po zadnjim statistikama Billboarda unutar žanra su 6. poslušanosti i prodaje u svijetu. Izdali su 6 studijskih i 15 live albuma te osvojili Grammy. Organizatori koncerta pobrinuli su se da na koncertu slavljenje Isusa pod vedrim nebom Pulske arene svoj doprinos daju i vodeće imena duhovne glazbe iz Hrvatske, ali i drugih zemalja. Pa su tako uz Brunu Krajcara, gošću Ninu Badrić i još neke od poznatih imena nastupile i sestre Ivana i Marija Husar. Bio ovo do sad najveći koncert duhovne glazbe u Puli, a njen amfiteatar i za ovu vrstu glazbe pokazao se posebnom i fantastičnom pozornicom. U sklopu proslave 30 godina postojanja i rada općine Medulin, u subotu je u Vinkuranu održana velika fešta. Događaj je započeo u jutarnjim satima turnirom u stolnom tenisu i bočarskim turnirom, dok je u večernjim satima centralno mjesto bila lučica u Vinkuranu. Ondje je sve prisutne zabavljao bend Emanon i Klapa Škerac. Svirajte, pjevajte u čaši, nek razlije se voj. Krenula je ta sezona napokon, čekamo te nastupe diljem općine Medulin. Bili smo već na Kamenjaku, bili smo na fešti od Raki,
i sada na Vinkuranskoj noći, pa super, evo, odličan je odaziv, baš ljudi pitaju kad ćete drugi set i nama je onda puno bolje kad je takva publika. Vinkuranska noć se već tradicionalno održava prve subote u lipnju i njome započinje sezona ljetnih fešti na području Medulina. Malo više trebalo biti tu za jesi pit, nema ni sardela, nema ništa, kao da smo mi u Slavoniji, ne na moru. Kako vam je večeras ovdje? Odlično, super. Jeste iz Vinkurana ili? Vinkuranac. Kako ste zadovoljni Vinkuranom? Na prva liga. Sada kažemo, sve je lijepo u redu. Hoćete li posjetiti još neke fešte u Medulinu sad tijekom sezone? Obavezno, sve je općina Medulin, Primantura, Banjole, Pomer, Pješćana, sve ćemo ići. Ljudi jedva čekaju da se družimo, imamo već turista i mislim, jednostavno živimo za taj dan, to je naša fešta. Vinkuran će ove sezone imati dvije fešte, tako da nas u srpnju na istom mjestu očekuje i Brodet Kup, istaknula je Rosanda dok je načelnik općine Medulin najavio aktivnosti u ostalim mjestima općine. Nakon Vinkuranske noći u srijedu 7. lipnja imamo primopredaju vatrogasnog vozila DVD u Medulin. Nakon toga u četvrtak imamo u Pješčanoj uvali odbojku na pijesku, a u petak je odbojka na igralištu u Pomeru. Da me nisi tila, ružo bila. Hvala lijepa. Hvala. Hvala, thank you.